su tolike žene uspjele u tome da teško da će sad ja napraviti neki gadan fail. Mm. Ja ću se potrudit pa ja sam sigurna da i drugima eto, neko djete ti napravi neku kako to kažem, neku glupost u životu sve. pa si ti misliš ono pa kako sam ja to napravila kao ono, pa to je kao, ja sam se toliko trudila u odgoju. Tako da, može se desiti tko zna šta, ali ne, nikakve boljke, nemam nikakve googleve, googlanje, jer to sam pročitala sve žene, ovaj, to, to, su... To nisu neke moje vrste ovaj, razmišljanja. Ne imaš nikakav kakav strah? Ne. Ništa? Ma kakav strah, sam da dođe više. Pa nemu, <laughs> ljudi, pa trudnoća je najduži. To je kao vojni rok, devet mjeseci. Da, ali al ono, na entu vojni rok. Ti fakat samo paziš devet mjeseci. Mm. Joj, sam kaj krivo pojela, sam kaj krivo popila, ovo ono, um, je, ne, stalo neki bog pratiš, mm. ne znaš. Ali dobro, vjerojatno će to tako i nastaviti dalje, samo na drugi način. Da, sigurno. ali ja jedva čekam da se taj drugi način dođe, da, jer da, da, ja da. Ovaj, nikad nisam ništa dugo čekala. Ja sam ti onaj tip, ono, ja kad nešto hoću, ja to probam da to bude što prije mm. sutra ovo ne ide. Ovo, ovo, ovo traje jedino što je sjajno u cijeloj priči da je korona i da je zapravo smak svijeta. Jer ja sa svojim karakterom jedu bi poludila da sad svijet ide, a da ti stojiš. A da ja ne mogu ići na gažu. Pazite, meni sad to ide. Ja ne radim. Ja gledam kako drugi rade. Ja, ne radim. ja znam sebe. Ja bi izludila. Ja sam tak sredna <gledan> da se to desilo sad. Niti vi kud idete. Nema red karpeta. Nema događanja. Niko ne pjeva. Niti jednu jedinu svirku nisam izgubila zbog trudnoće. Niti očigledno ovaj budem. Tako da, da dijete je takav profić. dijete je došlo u jedan jedini najbolji trenutak. Slušaj, poslošilo se sve kako treba, kako se inače u životu. Uh, slaže. Pa dobro sad. Uh -huh. I da se on dogodio meni prije pet godina, našlo bi se tu, naš, stabiliziralo bi se ja u glavi. Ali ovak, ništa ne radi. Ne. Naš, jer ja ovak sad kad gledam di je ko, niko ništa. A ja radim, napravila djete. <laughs> e, sad kad ti spomenula radiš i ovaj poslovni segment me jako uh, zanima. Je, stojiš ti sad, ok, ne ideš na gaže ali znamo mi da ti puno toga i izvan svega toga radiš. Uh, Kaži mi, čula sam i sam pročitala negdje, kad si krenula s Majuškom, da si to sve skupa krenula za nula kuna praktički da si ispromovirala. PR je bio nula da. kuna, da. Dobro, taj dio, ali samo me zanima taj tvoj poslovni mindset koji si posložila i rekla si malo prije da su ti se neke stvari dogodile, da si čak samu sebe iznenadila, zapravo nisi mislila da ćeš napraviti. Je se to po putu sve skupa događalo? pa si prepoznavala neke stvari, ubrala, spajala kockice ili kako se taj... Ne, ne, ne. moramo biti bit uz ambiciju i, i energiju i uh -huh. ulaganje koje si sprema, dati, ali moramo biti iskreni da nekad u životu, ne nekad, možda i češće, postoji taj segment koji se zove sreća uh -huh. i nekad ti se stvarno treba poklopiti. Kao što se meni sad djete desilo, ne i u 2021. Ne, uh -huh. Kad bi imala tonu posla, pa dve godine ne bi radila. A što se tiče posla, uvijek sam, ja što sam god radila, uvijek sam imala tu još jednu poduzetničku nišu sa strane, ali za Majušku, e, kako bi rekla, nisam ja išla s tim da ja sad nešto moram. To je bio ono, kako bi rekla, ekstenzija mog poslovanja, jer kao popularna sam, stala sam na televiziji, mediji me prate, Zašto ne iskoristiti taj mm -hmm. jedan segment, znaš. I stalno gdje sam dolazila na svirke su ono mame, joj dajte mi nešto za kćer, dajte mi nešto za kćer pa onda curica ovako uzimaju nešto s mene, daj mi narukvicu, daj mi ode odaj... kako je rekla. No skužiš, djeca žele imati nešto tvoje. I tako se dogodio taj prvi mikrofon zapravo i nisam ja baš mislila će to sad otići. Mm -hmm tak daleko. Evo, sad imamo, imamo cijelu svoju liniju kozmetike. Prodajemo se po cijeloj Hrvatskoj. Evo, moram, se, moram pohvaliti da je Majuška otvorila zastupništu u Švicarskoj da, da. E, prošle godine, krajem prošle godine. E, taj segment igračaka se potpuno raširio. Radimo se jako puno partnera. Sve to postao neozbiljni posao, gdje imamo sad jako puno ljudi koji, a, koji rade tu majušku i A počelo od jednog razgovora u autu gdje sam ja ono išla s dječeg rođendana i nazvala muža i rekla pa ne, ja moram imati svoj mikrofon. Mm. Jednostavno, onda on meni samo rekao ti si već trebala imati svoj mikrofon. Eh? Ali od...